Znajte svi vi i sav narod Izraelov, po imenu Isusa Hrista, Nazarećanina, koga ste vi raspali, a koga Bog uskrisi od mrtvih. Po njemu stoji pred vama zdrav. On je onaj kamen koji vi graditelji odbaciste, ali koji postade kamen zaglavni. I nema ni u kome drugom spasenja. Nema uistinu, ko nema drugog imena dana ljudima, po kojem nam se spasiti. Riječ je Gospodnja. Kamen koji odbaciše graditelji postade kamen zaglavni. Kamen koji odbaciše graditelji postade kamen zaglavni. Zahvaljujte Gospodinu, jer je dobar, jer je vječna ljubav njegova. Bolje je uteći se Gospodinu nego se uzdat u čovjeka. Bolje je uteći se Gospodinu nego se uzdat u mogućnike. Kamen koji odbaciše graditelji postade kamen zaglavni. Zahvalit ću što si me uslišio i moj postao spasitelj. Kamen što ga odbaciše graditelji postade kamen zaglavni. Gospodnje je to djelo, kako čudo u očima našim. Kamen koji odbaciše graditelji postade kamen zaglavni. Blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnja, blagoslivljamo vas iz doma Gospodnjeg. Zahvaljujem ti jer si me uslišio i poslao mi spase. Zahvaljujte Gospodinu jer je dobar, jer je vječna ljubav njegova. Gospodin slavi. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Uzmite i jedite, ovo je tijelo moje. To je tvoja želja, Isuse, pa i zapovjed. I naša je velika želja da nas hraniš sobom. Zato te molimo za naše svećenike, osobito za našeg župnika Žolka, da nam daju tvoje tijelo za jelo, a pozovi i nekoga od nas u duhovno zvanje. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Molimo te, Gospodine, za naše dragi pokojne.
tijelo Hristovo.